Što je sideroblastična anemija? Sideroblastična anemija je poremećaj krvi u kojem se crvene krvne stanice ne razvijaju normalno, što rezultira stvaranjem onoga što je poznato kao prstenasti sideroblasti u koštanoj srži, zajedno s općim simptomima anemije, kao što su umor i blijeda koža. Prsten ili prsten sideroblast je nezrela crvena krvna stanica željeznim prstenom oko jezgre. Sideroblastična anemija povezana je s nizom različitih bolesti i može se naslijediti, tako da se osoba rađa s tim stanjem ili se može steći kasnije u životu. Može biti dio mielodisplastičnog sindroma, gdje proizvodnja krvnih stanica u koštanoj srži postaje abnormalna s rizikom da se razvije u leukemiju ili rakrvi i koštane srži. Lijekovi su čest uzrok sideroblastične anemije, osobito alkohola, kao i određeni antibiotici, kemoterapijski tretmani i teški metali kao što je olovo. Hemoglobin, molekula koja veže kisik unutar crvenih krvnih stanica, sastoji se od jela globina, sastavljenog od proteina i dijela hema, koji normalno sadrži željezo u sideroblastičnoj anemiji, nezrele crvene krvne stanice u koštanoj srži ne uspjevaju pravilno uzeti željezo u hemedio hemoglobina, što rezultira tajm da se željezo taloži u substanci stanice, karakteristično tvoreći prsten oko jezgre. To je poznato, kao sideroblastični prsten i stanice se nazivaju prsten, ili prstenasti, sideroblasti. Većina slučajeva sideroblastične anemije se stječe umjesto da se nasljeđuju, a zlouporaba alkohola je najčešći uzrok. Drugi uzroci uključuju lijekove kao što je izonjazid, koji se koristi u liječenju tuberkuloze, nedostatak bakra i vitamina B6, i trovanje olovom ili cinkom, kao i mijelodisplastični sindromi i druge bolesti košta ne srži. Nasljedni oblici bolesti češći su u muškaraca, a u blagim slučajevima mogu ostati neotkriveni do dobi od oko 40 ili više godina. Sideroblastičnu anemiju možemo diagnosticirati gledajući koštanu srž pod mikroskopom, gdje se mogu vidjeti prstenasti sideroblasti. Neke stanice iz opće cirkulacije obično izgledaju bljedo, bez tipične crvene boje povezane s normalnim količinama hemoglobina. U nasljednim oblicima anemije stanice također mogu biti manje od uobičajenog. Nasljedna sideroblastična anemija ponekad se može liječiti vitaminom B6, a liječenje se uzima za život ako bolest reagira. Dok se neki od uzroka stečene sideroblastične anemije mogu preokrenuti, kao što su neki antibiotici koji se zamjenjuju drugima ili se konzumacija alkohola zaustavlja, to nije uvijek moguće. Liječenje vitaminom B6 može djelovati i u nekim slučajevima stečene anemije, a ponekad se može provesti transfuzija krvi.